Također tražim stanku u trajanju 10 minuta ispred kluba Hrvatskih suverenista. Evo, bit će jako interesantno pratiti kako će ova hrvatsko-srpska trgovačka koalicija riješiti ovaj problem. Hoće li udovoljiti gospodinu Miloradu Pupovcu i njegovoj ekipi da manjinci sami sebi popisuju? Možda bi bilo najbolje da se zapravo popisivanje radi u Srbiji, pa da, evo, gospodin Milorad Pupovac nema troškove prijevoza ljudi na popisivanje u Hrvatsku. Inače, ovdje prijeti jedna jako velika opasnost, a to ćete svi vidjeti, a to je da će, naravno, zahvaljujući ovom zakonu, zahvaljujući ovoj hrvatsko-srpskoj trgovačkoj koaliciji, sutra u Vukovaru možda biti nešto više Srba nego što ih stvarno ima. E, a onda je ova priča o Vukovaru kao mjestu posebnog pijeteta zapravo pada u vodu, a vi to jako dobro znate. I ipak bi ovdje postavio pitanje jedno isto interesantno. Zašto nema tog zakona danas na glasovanju? Je li to možda razlog što je i tu Milorad Pupovac sa svojim društvancem uvjetovao nešto HDZ-u? Pa ga nema, ali evo, baš me zanima kako ćete riješiti ovaj problem. Hoćete li sada, evo, konačno vidjeti u čijim ste raljama, u čijim ste rukama, a u rukama ste, evo, gospodina ispred mene, znači Milorada Pupovca. Kolega Zekanović, izazvali ste nekoliko povreda Poslovnika. Dakle, molim vas prvo da ne nazivate klub zastupnika društvancem, mislim da je to nekorektno. Konstrukcije koje ste izgovorili meni su isto tako neprihvatljive, ne slažem se s njima. Međutim, ne dajem opomene, to svi znadete jako dobro, svako od vas govori kako smatra da je najbolje, građani će procijeniti što je i kako je, ali zaista pozivam zastupnice i zastupnike da prilikom iznošenja svojih stavova ne budu nekorektni i uvredljivi prema svojim kolegama. Idemo, ima nekoliko povreda Poslovnika, ako se ne varam prvi je kolega Peđa Grbin, izvolite. Zahvaljujem poštovani gospodine predsjedniče, povrijeđen je članak 238, ali isto tako i članak 240 stavak 4 Poslovnika o radu Hrvatskog sabora. Vi ste ukazali da je gospodin Zekanović u svojem istupu bio nekorektan prema drugim saborskim zastupnicima. Za mene je to u ovom slučaju, pa reći ću čak i nebitno. Gospodin Zekanović je u svojem istupu opetovano bio nekorektan, pa čak i vrijeđajući prema pripadnicima nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj. Kod gospodina Zekanovića to je postalo uobičajeno ponašanje, a molim vas da vi u buduće na takve diskvalifikacije pripadnika drugih naroda reagirate. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Maras, vi ste se isto javili. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Ja neću ponoviti ove argumente koje je rekao kolega Grbin, ali se nikako ne mogu složiti sa vašom argumentacijom da ćete vi pustiti da se ovdje govori što god se želi, da se vrijeđa pripadnike drugih nacionalnosti. Znači, to jednostavno nije u redu i vi bi trebali reagirati i trebali bi oduzeti riječ. I nije to smiješno, gospodine predsjedniče, to je ovdje postalo, ja bih rekao, opasno na neki način se tako izražavati u Hrvatskom saboru. Hvala vam lijepo. Da, kolega Maras, ja se ne smijem tome što vi govorite, nego se smijem nedosljednosti pojedinih kolegica i kolega koje vrlo često vređaju druge kolege i kolegice, iznose uvrede ne samo po nacionalnoj osnovi, nego i po svjetonazorskoj osnovi. Smatram da je to odgovornost svakoga od vas. Imali smo nedavno, opet ću se prisjetiti ove odluke Ustavnog suda, jako je teško ponekad izbalansirati što je to sloboda govora, a što je to štićenje dostojanstva druge osobe, druge manjine, drugog naroda, druge svjetonazorske grupacije. Dakle, ja se ne slažem sa onim što je kolega Zekanović govorio, ali ako ću njemu sada dati opomenu, onda će tih opomena vjerojatno biti deseterostruko više nego što ih ima do sada, pa vas sve zajedno molim da budemo korektni jedni prema drugima i u ocjenama koje iznosimo vodimo računa o tome da je Hrvatska pluralno društvo, multietničko društvo i da ovdje žive ljudi koji su različiti po različitim osnovama. Tako da se ja u tom jednom dijelu slažem sa vama koji ste se osjetili ovdje pogođeni, ali isto tako shvatite i moju poziciju da vrlo često na pojedine govore ne reagiram opomenom zato što
pokušavam tražiti balans između te slobode govora i zaštite digniteta drugog čovjeka koja proizlazi iz možda nepoštivanja odnosno zlouporabe slobode govora. Izvolite kolega Bauk, vi ste bili. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Pridružujem se argumentaciji koju su izrekli kolega Maras i kolega Grbin, a imam određeno razumijevanje i za vaše stajalište. Međutim, mislim da bi trebalo početi primjenjivati odredbe Poslovnika koje se tiču diskvalifikacije i drugih naroda i određenih skupina, jer za to ide opomena s oduzimanjem riječi. I mislim da bi to trebalo u tom slučaju početi tako. Ako to treba početi na popisu stanovništva, neka počne na popisu stanovništva, pa da se barem izbrojimo. Zahvaljujem. Koliko nas ima. Kolega Milošević, vi ste se onda javili. Vi ćete isto poslije. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Izražavam povredu Poslovnika 238. Kolega Zekanović je grubo vrijeđao i omalovažavao kolegu Pupovca. Cijeli klub zastupnika nacionalnih manjina i cijelu srpsku nacionalnu manjinu, istina, tomu nije prvi put. I ako danas propustimo sa postupanjem, on će s tim nastaviti. Pa. Kolega Pupovac, izvolite i vi. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, zastupnik Hrvoje Srboljub Zekanović. Ponovit ću, dakle, Hrvoje Srboljub Zekanović je pokazao zbog čega Klub zastupnika nacionalnih manjina smatra da su ova dva amandmana trebala biti prihvaćena. I zbog riječi koje je uputio, Klub zastupnika SDSS-a ne smatra da postoje pretpostavke da može nastaviti raditi u Saboru. Opetovanje stigmatiziranje ovoga kluba i njegovih zastupnika, pometanje rada će završiti time da ćemo mi izaći iz Sabora. Zahvaljujem kolega Pupovac. Ja vas samo malo, kolega Zekanović. Dakle, nije lagano u ovome trenutku povući pravi potez. Ali ne samo zbog ovog izlaganja kolege Zekanovića, kojeg smatram neprihvatljivim, to sam rekao, nego zbog sveukupnog načina na koji se ophodite jedni prema drugima i zbog vrlo često uvredljivih izričaja koje upućujete ne samo pojedincima, nego i grupama, pa i političkim oponentima, pa i predstavnicima nacionalnih manjina. I nije jednostavno naći pravi kriterij koji će biti, koji će zadovoljiti sve. Nije jednostavno. Kolega Maras, vi ste jedan od onih koji sasvim sigurno pridonosite sveukupnom ozračju koje širi netoleranciju, jedan govor koji je uvijek na rubu uvredljivost. Dakle, ja ću sada prekinuti sjednicu na 15 minuta. Dobit ćete ovaj pravo govora i pozvat ću vas još jednom sve zajedno da dobro razmislite onome što govorite i što radite i kako se to u konačnici onda preslikava na sveukupni život, kulturu razgovora koji postoji u hrvatskom društvu. Sada imamo još nekoliko povreda Poslovnika. Kolega Zekanović je podnio svoju, pa kolega Maras, izvolite. Dakle, ako je nekome zasmetalo što sam nazvao ovu koaliciju Hrvatsko-srpskom trgovačkom koalicijom, i dalje to mislim, i ne mislim se na to ispričavati jer to je ta koalicija, ali ću samo konstatirati s ovoga mjesta da je ovo fantastično kako se ovo lijepo nadopunjava predsjednik Sabora koji je iz HDZ-a sa kolegama iz SDP-a kojima očito jednima i drugima smeta što sam ja to nazvao onim imenom koji sam trebao nazvati Hrvatsko-srpska ili Srpsko-hrvatska trgovačka koalicija. Kolega Maras, izvolite. Hvala lijepo. Gospodine predsjedniče, ja ovdje moram protestirati protiv vašeg relativiziranja i vrijeđanja osobno mene. Znači, moj stil, način na koji radim, uspoređivati i izjednačavati sa time da mrzite i da šilite netoleranciju prema drugim narodima, nacionalnostima, prema skupinama ljudi koji žive u našem društvu. Kao što to vidimo svaki petak ovdje od gospodina primjerice Glasnovića ili gospodina Zekanovića je sramotno.
Znači vi ste mene osobno uvrijedili, vodite sjednicu, ponašajte se, poštujte Ustav i zakone, to je ono što mi od vas tražimo. Hvala vam lijepo.